meritumu ispraviti, u statutu SDP-a ne postoji mehanizam raspuštanja članstva. Postoji mehanizam raspuštanja organizacijskog oblika, a time članovima ne prestaje članstvo. Mislim, to treba razjasniti, to je jedna statutarna promjena iz 2018. jer je tada već ocijenio da taj institut koji je bio prije u stvari uvredljiv i ponižavajući za veći dio lojalnih, dobrih i korektnih članova, koji se zbog nekih drugih moraju ponovno ispunjavati pristupnicu, prema tome taj mehanizam, dakle, raspuštanja članstva nema. A što se tiče prijedloga predsjedništva o raspuštanju organizacijskih oblika u nekim organizacijama, o tome će se izjasniti glavni odbor, jer ćemo onda početi govoriti o raspuštanju, a ovo je jedan test predsjedništva, ima li povjerenje glavnog odbora ili ne, mislim da ne moramo nikom istrpati, koje bi bile konsekvence da glavni odbor odbije jednog predsjedništva, ja nisam član jednog od ta dva tijela trenutno, tako da mogu govoriti malo ovoga neutralnije, dakle članovi koji su na izborima tražili od članstva na zonu povjerenja rukovođenja strankom će odlučiti sukladno svojim savjesti i svojim najboljim željama za SDP, i u subotu ćemo imati ovakvu ili onakvu odluku. A kako je vaš...